U ovom zadatku se bavimo relacijama, konkretno dokazujemo da je relacija ekvalencije zadana na skupu S. Evo vidimo, to su prirodni brojevi, manje jednaki od 12, a relacija je definisana tako da za xy iz S, x je u relaciji sa y, ako trojka dijeli razliku x minus y. Prvo ćemo dokazati da je relacija ekvalencije, a zatim ćemo odrediti klase i samim tim i količnički skupu. Ajmo da dokažemo da je ekvalencija. Prvo trebamo dokazati da je refleksivna. Znači prvo nam je na redu refleksivnost. To znači trebamo pokazati da je x u relaciji sa samim sobom. To znači za svaki x iz s. Šta nam važi? Pa važi nam, znači posmatramo razliku, znači ako trebamo dokazati da je x u relaciji sa x, ova razlika x minus y postaće razlika x minus x, a to je jednako naravno dva broja iste, tako kad oduzmemo, to bi bilo jednako nula, odnosno, kako ćemo pokazati znači ovu djeljivost, pa nula je jednako 3 puta nula, odnosno, 0 možemo da podijelimo sa trojkom, to znači i ovu razliku možemo da podijelimo sa trojkom, jer imamo ovaj proizvod, odnosno odavde slijedi da trojka, dijeli x minus x, a to onda povlači dalje da je x u relaciji s x. Dalje, pokazujemo simetričnost, to znači za svako xy y iz s, ako važi da je x u relaciji sa y, moramo pokazati da je obrnuto y u relaciji sa x ovo da x u relaciji sa y povlači po definiciji da trojka dijeli ovu razliku x minus y. E sad ako trojka dijeli, odnosno ako je dijelovac ove razlike, onda možemo tu razliku napisati kao proizvod, kao i malo prije što sam napisao 3 puta 0, samo što ne znamo sada 3 puta koliko. Ali možemo da zapišemo to ovako, da je x minus y jednako 3 puta neki k, prirodan broj. E sada, pošto nama treba obrnuto da y je u relaciji sa x, to znači nama treba razlika y minus x, onda ću ja ovdje da izvučem minus 1, odnosno minus kao predznak, to znači dalje sledi. Ako izvučem minus, ostaće mi u zagradi od ovoga x minus y, y minus x, jer će taj minus promijeniti od tako predznake, bilo bi minus y plus x i naravno komutativno sabiranja zamjena mjesta, znači davala bi ovo čeg smo krenuli. A ovo bi bilo jednako, naravno 3k na desnoj strani ostaje isto. E sad, ako ja ovu jednakost, odnosno jednačinu, pomnožim sa minus 1, da se oslobodim ovog ovdje minusa, onda dalje slijedi da ovaj minus ovdje gubi, to znači ostane y minus x, da je jednako, minus 3k, odnosno taj minus ako pridružimo ovom k, to će biti 3 puta minus k. I sada vidimo da je ova razlika jednaka 3 puta nešto, to znači ova razlika je djeljiva sa 3, odnosno odavde nam slijedi da je y u relaciji s x. I treba možda pokazati tranzitivnost za ovaj prvi dio zadatka, to znači za svako x, y, z iz s, ako je x u relaciji sa y i y u relaciji sa z, mi trebamo dokazati da je x u relaciji sa z. Odavde bi značilo da razlika x minus y je djeljiva sa 3 i y minus z da je djeljiva sa 3. To znači mogu da zapišem te razlike da su jednake, na primjer, 3k, ova prva, a ova druga da je, na primjer, jednako 3m. Znači, x minus y jednako 3k i y minus z jednako 3m. E sad, kada bi ove dvije jednačine sabrao, odavde bi dalje slijedilo, znači, kada saberem u stranu sa lijevom, desno sa desnom, da se minus y i y poništi, to znači da nam ostane x minus z, a desno bi nam bilo 3k plus 3m. Ako izvučemo ovdje trojku kao zajednički, ostane mi k plus m, i opet imam da ova razlika je dijeljiva sa 3, zbog čega? Jer je ona jednaka 3 puta nešto. Znači, automatski je dijeljiva. To znači da su x i z u relaciji, odnosno da je ova relacija tranzitivna, a ove tri osobine znače i da je ekvivalencija. I e sad, koje bi bile klase? Pa klase vidimo iz same postavke relacije, odnosno kako je zadana. To znači razlika dva broja mora biti dijeljiva sa tri, a brojevi su od 1 do 12. Koje bi na to bile klase? Pa možemo te klase da označimo, pošto je skup S, Označemo ih, indeksirat ćemo, na primjer, S1, S2, S3, vidjet ćemo koliko ti klasa ima. Prva klasa, S1, koji bi bili brojevi? Pa, brojevi koji su u principu dijeljivi sa 3. To znači svi brojevi koji su dijeljivi sa 3. Znači, to bi bili brojevi 3, 6, 9, 12. Zašto? Ajmo probati da uvrstimo te brojeve u samu ovu definiciju relacije. Ako je, na primjer, 3, 3 x je 3, y je 3, 3 minus 3 je 0, 0 možemo podijeliti sa 3, znači dijeljivo je. Naprimjer, 6 i 9, 9 minus 6 je 3, ili 6 minus 9 je minus 3, opet dijeljivo. Naprimjer, 12 i 3, 12 minus 3 je 9, možemo podijeliti sa 3. I tako dalje. Znači, brojevi koji su dijeljivi sa 3, odnosno daju ostatak 0. Kada podijelimo, bi bili u prvoj klasi, znači 3, 6. 9, 12. Jer će onda i njihova razlika biti dijeljiva sa, dijeljiva sa, 3. Kako možemo to zapisati matematički, o tako? Pa možemo zapisati na način da je to skup x-eva takvih da je x identički jednako je kongruentno sa nulom, odnosno da daje ostatak 0 kada dijelimo sa 3, mod 3. Znači pri dijeljenju sa 3, ovaj x daje ostatak 0, odnosno dijeljiv. To je prva klasa. Koja bi bila druga klasa? S2. Pa to bi bili brojevi od 1 do 12 koji pri dijeljenju sa 3 daju isti ostatak, a u ne ostatak 0, a ćemo uzeti ostatak 1. Koji bi to bili brojevi? Pa na primjer, to bi bio broj 1, broj 4, zatim šta bi imalo? Imalo bi sedmicu i imalo bi desetku. Znači, šta sam uzeo? 1, 4, 7 i 10. Hajmo da provjerimo da li sam dobro logički zaključivao. Ako krenemo da oduzimamo, jer moramo tražiti tako. 4 minus 1 je 3, dijeljivo je sa 3. 7 minus 1 je 6, dijeljivo je sa 3. 7 minus 4 je 3, dijeljivo sa 3. 10 minus 1 je 9, dijeljivo sa 3. Znači, bitno da je razlika dijeljiva sa 3, a bit će zato što su svi ovi brojevi sa istim ostatkom kada ih dijelimo sa tri. Da su sa različitim ostatkom, e onda ne bi bilo tako. Znači, mogu bi to zapisati kao skup x-eva takvih da x ima ostatak 1, konkurentnoj jedinici, pri dijeljenju, odnosno mod 3. Imamo još jednu klasu, jer imamo samo još jedan ostatak koji nam je preostao, a to je ostatak 2 znači možemo uzeti klasu S3. To bi bili koji brojevi? Pa to bi bio broj 2, bio bi broj 5, broj 8 i broj 11. U principu oni koji su nam preostali. To je skup x-eva, takvi da daju ostatak 2 pri dijeljenju sa 3. I sada u stvari skup S kako smo ga razbili, znači razbili smo ga u stvari na tri podskupa, oni su disjunktni i znači ova relacija je u stvari razbila, znači ovaj skup na tri podskupa. Znači pa možemo znači da kažemo ovako možemo da zapišemo znači da je to razbijanje, odnosno količnički skup, u stvari ovaj koji smo i malo prije dobili, odnosno unija ove tri klase. I time je riješen zadatak.